Dobro vam večer i dobro nam došli. Počinje još jedna emisija Ljudi koji čine razliku. Moja večerašnja gošća dolazi iz svijeta umjetnosti. Ona je umjetnica koja je svoj izričaj pronašla u oblikovanju stakla, tog materijala krhkog i čvrstog istodobno. Tijekom više od 25 godina svoga rada izlagala je širom svijeta, preko Njujorka, Frankfurta, Pariza, Danske, Berlina, u Hrvatskoj Zagreb, Zadar, Split, Hvar. Dakle, možemo reći da je prošla sa svojim radovima sve meridijane i paralele na našoj zemaljskoj kugli. Ona je Gordana Drinković, kiparica u staklu, dizajnerica, slikalica, slikarica, osoba istančanog senzibiliteta koja svojim radovima testira i snagu stakla, ali i vlastitu kreativnost, a isto tako nudi svoje umjetničke odgovore na događanja u Hrvatskoj i u svijetu oko nas. Gordana je osoba za koju, bez potrebe da budemo skromni, možemo reći da ima svjetsko ime. Gordana, dobro vam večer. Dobro večer. I dobro nam došli. Hvala. Našim gledateljima zapravo želim odmah reći da smo ovdje donijeli jedan vrlo mali izbor iz vaše bogatog vašeg fundusa, jer vi ste u 25, skoro 30 godina rada sa staklom napravili više od 500 komada. Nešto od toga, nekih 170 komada, izložili ste od srpnja do rujna u Italiji, u Trstu, u velikoj poznatoj galeriji Magazzino delle Idee, i to pod naslovom Staklo, moja druga koža. Kako ste se osjećali, kako se umjetnica osjeća nakon izložbe? Evo, sad ste sve radove vratili kući, kako se osjećate nakon izložbe? Nakon ove izložbe sam se stvarno osjećala zadovoljnom, ispunjenom, sretnom, osobito zbog toga što mi je to bilo i prvi put da izložbu organiziram i da se ona organizira u jednoj suradnji Muzeja za umjetnost i obrt, znači hrvatskih institucija u Italiji, hrvatske zajednice Hrvata i talijanskih partnera, od kojih je jedan od najznačajnijih bio ERPAC. Ta suradnja i rad u tom smislu, ne izlažući samostalno ili s nekim poslovnim partnerima, nego eto u okviru institucija dvije zemlje, dvije države, mi je posebno draga i bila sam posebno i ponosna zbog toga što sam odabrana da u njoj sudjelujem. Izložba je prošla izvrsno. Svi su bili oduševljeni mojim radom, svi su oduševljeni međusobnom suradnjom, događajima koji su stalno bili organizirani kao popratna događanja uz izložbu. Sve u svemu jedno predivno, predivno iskustvo. Ovu izložbu u Trstu, rekla sam, nazvali ste Staklo, moja druga koža. Da. 2013. godine u Muzeju za umjetnost i obrt, koji ste malo prije spomenuli, s kojim kvalitetno surađujete, imali ste isto veliku izložbu Staklo, moje drugo tijelo. Da. Tako se zvala ta izložba. Da. Zašto je staklo, Gordana, vaša druga koža ili vaše drugo tijelo? Otkuda ta vaša ljubav, ta opčinjenost staklom? Pa, sigurno je da se i opčinjenost i ljubav i zaljubljenost ne mogu baš jednostavno objasniti. Ne može vam fotograf reći zbog čega mu je fotografski aparat nešto s čim može izraziti sebe, svoje misli, svoje stavove, ili muzičar putem instrumenta, ili pisac putem olovke, dobro, danas laptopa ili tako dalje. Znači, to je jednostavno jedan materijal kojeg volim, u kojeg sam neprekidno zaljubljena i koji voli mene, jer sa staklom i u staklu radim takve stvari koje obično drugim ljudima ne uspijevaju. Staklo puca, krhko je. Znači, tu postoji nekakva posebna veza, posebna spona koju nije moguće do kraja objasniti. Malo prije sam spomenula tu suradnju sa Muzejom za umjetnost i obrt. Pa smo otišli upravo tamo da vidimo što u tom muzeju misle o vama. Razgovarali smo sa ravnateljem muzeja, gospodinom Miroslavom Gašparovićem, pa ćemo sad poslušati što nam je rekao. Kakva je zapravo važnost vaših radova za uopće hrvatsku umjetnost i hrvatsko stvaralaštvo? Baviti se staklom, produkcijom staklenih predmeta, staklenih umjetnina u zemlji u kojoj ne postoje staklena industrija, je nevjerojatna avantura, nevjerojatna hrabrost. Pritom, još ako si i žena, kao što je to Gordana Drinković, toliko je to teže, budimo objektivni,
i izazov je toliko veći. Gordana Drinković je prije 30 godina jednostavno osjetila te poziv, doslovno drugčije ne može se objasniti, stakla i krenula u tu avanturu stvaranja umjetničkih i uporabnih predmeta od stakla. U suradnji sa Samoborskim kristalom, tada i danas Rogaškom iz Slovenije, ona je zapravo ostvarila jedan u svjetskim razmjerima začudan opus. Opus koji je upravo na toj granici između umjetnosti, primijenjene umjetnosti, neki predmeti su zaista skulpture, u punom smislu te riječi, a neki predmeti su, ajmo reći, ono što se može nazvati primijenjenom umjetnošću, čaše, svojevrsnih oblika itd. U toj dugogodišnjoj avanturi u kojoj se kreće Gordana Drinković zaista je ostvarila nekoliko ciklusa ili nekoliko momenata koji zaista mogu se danas staviti u svjetski vrh umjetnosti u staklu. To su prvo njezin ciklus gradova koji je nastao prije 10-15 godina, ali zapravo to je jedan work in progress koji neprestano se nadopunjava i neprestano se mijenja i neprestano je zapravo drugačiji. I jedan ciklus koji je meni posebno drag, a to je ona nazvala OPA Art, koji je zapravo ono kad se staklena čaša padne, pa onda kažem opa, pa se razbije. Zapravo tu jednu nezgodu je ta nezgoda razbijanja staklenog predmeta, njegove krhkosti, jest zapravo njoj bila poticaj da još krene u još jednu nišu zapravo, još jednim putem do zapravo, ja ne znam zapravo ko se još bavio na sličan način staklom. I tu je ona zaista, evo što su pokazale i njezine izložbe, evo, sad nedavno u Trstu koje smo priredili, pa i ona prije par godina u Zagrebu, pa njezin nastup u Parizu, Berlinu i gdje god je već svugdje bila zamjećena. Znači, zaista možemo danas punom sigurnošću reći da Gordana Drinković u europskim razmjerima sigurno jedna od najznačajnijih umjetnica u staklu. I njezin razvoj koji je zapravo to, sve ono što radi je zapravo suočen sa nevjerojatnim teškoćama. Pogotovo danas kad i ta daljna industrija stakla propada, ne samo u Hrvatskoj, ne samo u Sloveniji. Vidimo da se evo Murano staklane zatvaraju nakon skoro 1000 godina rada, propada i taj segment, sve se industrializira. Konačno sve se seli u Kinu. Tako i taj najfiniji, najskupocjeniji rad pomalo je ugrožen i ona upravo, zahvaljujući svojoj nevjerojatnoj upornosti, nevjerojatnoj i kroz to i kreativnosti, ostvaruje te svoje cikluse i te predmete koji svaki ponaosob su zaista fascinantni, a kad ih se vidi kao izložba su nevjerojatno doživljeni. Evo, Gordana, čuli smo što gospodin Gašparović kaže i zanimljivo je ono pisao ovaj vaš rad. Rekao je to je nevjerojatna avantura i rad zapravo u teškim uvjetima. I vi to tako doživljavate. Rekao mi je jedan moj muž kad sam krenula u realizaciju nekih svojih cjelina, radova, da sam ja osoba koja zapravo stvara nemoguće misije. Aha. U tom smislu to je avantura, a i samo staklo je avantura. Nikad ne znate na koji način i do kraja. Nikad ne možete staklo u potpunosti kontrolirati, barem ne ovu vrstu stakla i stakla koji se na ovaj način proizvodi kako ja to radim, odnosno kako rade radnici u tvornici skupa sa mnom.
Teškoće je užasno puno. Prvo zbog toga što čovjek ne samo da nestaju tvornice, nego čovjek nikad ni nema novaca da bi mogao doći u neku tvornicu i reći ja želim napraviti stakleni grad. Ajmo, molim vas, recite koliko cijenu to košta, ovako, idemo. Da. Znači, ja sam uvijek morala kroz tu upotrebnu umjetnost pokušati naći načina kako stvoriti umjetnički koncept. Jeli? To je jedna od osnovnih karakteristika staklenih gradova koje je sad i gospodin Gašparović na neki način naglasio, odnosno izdvojio. Kroz te staklene gradove isto tako sam pokušala utilitarno transformirati, transformirati u neutilitarno, znači u umjetnički izraz. Jel? Znači, sve što sam radila u upotrebnom zapravo pokušala sam doživjeti i oblikovati na način da bude vrlo blizu umjetničkog koncepta i umjetničkog izraza. A stakleni gradovi su, recimo, ili kolekcija Afrika, o kojoj možemo kasnije razgovarati, upravo i dokaz tog umjetničkog koncepta unutar, recimo to tako, upotrebnog rada. Jel? Gospodin Gašparović je ovdje otvorio jednu zapravo vrlo važnu temu za Hrvatsku, a u tom kontekstu i za vaš zapravo umjetnički rad i uvjete u kojima radite. Spomenuo je kolekciju OPA, rekao je, to je ono kad staklo padne i kažemo OPA. Koncept, da. Dakle, to je kolekcija OPA Made in Croatia, a ta kratica OPA znači opasan proizvod abstinencije od stvaranja u staklu. I zapravo vaš umjetnički odgovor na promjene koje su se događale u hrvatskom društvu, na činjenicu da su tvornice stakla propale i da zapravo niste u tom trenutku imali mjesto gdje ćete moći raditi. Zanima me, je li kroz tu kolekciju možda izašao iz vas ta ljutnja ili ta bol ili ta tuga zbog toga što se događa? Naravno i sigurno. Ta kolekcija prije svega motivirana je nemogućnošću rada u tvornicama, a samim tim i gorčinom i ljutnjom i bijesom i tako dalje. A s druge strane, tijekom vremena je postala kontinuirani oblik komunikacije sa staklom, način razmišljanja, izražavanja osjećaja itd. itd. Ali onaj prvi osnovni motiv kojim sam željela zapravo naći za sebe i dati sebi jednu duhovnu mogućnost preživljavanja i rada u staklu je bio taj jedan bijes, jedna ljutnja, pogotovo kad, ako se možemo prisjetiti, našeg kristala Samobor, za kojeg zapravo nisu, po mom mišljenju, iako ja ne znam sve činjenice, postojali neki jako opravdani razlozi da prestane sa radom. Jel? U svakom slučaju, dakle, tvornice su se zatvarale, vi ste se odjednom našli u jednom zrakopraznom prostoru kao umjetnica koja se ne može izraziti. I šta je ta OPA? Evo, ovdje smo zapravo, ovdje imamo jednu opu. Dakle, vi ste zapravo razbijali svoje radove, razbijali ste svoje čaše, razbijali ste neke čaše koje ste kupovali i od njih ste radili mala umjetnička djela. Da, od tih krhotina. Evo, ovo ovdje što imamo, to je trač. To je trač, dakle, taj jedan crveni jezik koji mlati oko sebe, trača, bode. Hrvatska je inače danas, ne samo danas, nego godinama unatrag, društvo u kojemu ima puno trača i puno afera. Da, pa se i to može nazvati odgovorom na to. Je, sigurno. Praktički svaki svoj rad, a koji je dio OPA kolekcije, znači koji se radi s krhotinama, izrezanim staklom, rezanim čašama, na posebne načine, gnječenim i tako dalje, to sad nije važno. Za mene je neka vrsta pjesme. Ja se osjećam kao da sam pjesnik. Umjesto da sam napisala pjesmu na papir, ja napravim jednu opu. Jel? I na taj način izrazim svoje mišljenje o određenom trenutku, stav, osjećaj, tugu, bijes, evo, to upravo ovo sve što ste i rekli. Da se vratim na neki početak
te vaše ljubavi prema staklu. Rekli ste da zapravo tu fascinaciju staklom ste počeli osjećati već kao djevojčica u majčinoj kući kad ste gledali njezine kristalne čaše koje se zapravo nisu smjele uzimati, ali onda ste uzeli tu čašu, gledali kroz nju i vidjeli ste taj jedan svijet kroz čašu koji izgledao kao neka čarobna predstava. A sad mene zanima zapravo, je li to što mi vidimo kroz staklo, je li to iskrivljeni svijet ili je to možda pravi svijet s obzirom da znamo da živimo u vremenu devijacija, iskrivljenja i pa i kaosa svojevrsnog? U svakom slučaju to je stvarni svijet i ovo što mi vidimo nije jedini svijet. Znači, to što vidimo očima nije jedini svijet. Još jedan svijet je ono što vidimo kroz staklo. To je jedna, kao što sam znala reći, pomaknuta stvarnost, ali to je stvarnost. Tu sigurno možemo i birati na koji način ćemo percipirati tu drugu stvarnost, što ćemo u njoj vidjeti i što vidimo u ovoj. Jel? Ali u svakom slučaju meni je staklo u životu pomoglo da dođem do tog trenutka da shvatim da ne trebam sve percipirati kao kaos ili nekako kako mi se govori da trebam, nego da postoji neke druge mogućnosti, varijante i sigurno neki paralelni svijetovi stvarnosti, neke mogućnosti u kojima možemo sami stvarati na kraju krajeva svoje svijetove i mišljenje o ovom svijetu, jel? U svakom slučaju staklo može približiti nas, naše oči i našu svijest nekoj drugoj dimenziji. Prije evo skoro tri desetljeća krenuli smo putem samostalne države i danas je imamo. Imamo vaše šampanjske čaše koje su prekrasne, elegantne, imaju tu jednu umjetničku dubinu. Imamo pored njih jedan oblik sastavljen od krhotina tih čaša. Sad kad gledamo danas Hrvatsku i kad se sjetimo možda te neke energije koje smo osjećali prije gotovo 30 godina, čini li vam se ponekad da smo i naše hrvatsko društvo složili kao da smo lijepili krhotine? Da ga nismo uspjeli izrealizirati kao jednu prekrasnu čašu? Pa možda, ja to ne bih tako na taj način rekla, ali sigurno ste u pravu u suštini. Šampanjske čaše počela sam raditi, zapravo s njima sam mogu reći, ispekla zanat i naučila strahovito puno toga o staklu zbog toga što su one u tom jednom stručnom i tehnološkom i tako dalje smislu bile posebne, drukčije, jednostavno nešto novo u svakom pogledu. Osim toga, radila sam ih u vrijeme rata kad sam maštala o nekakvim ljepšim vremenima, a i kao reakciju na svjetske političare koji su, dok smo mi tu imali uzbune i svašta se događalo, dok smo bili beskrajno tužni, raspravljali o Hrvatskoj sa šampanskim čašama u rukama. Ja sam se osjećala kao taj predmet i svi mi kao da smo taj predmet. Iz čitavog tog rata, naravno, ostala je izuzetno velika bol, strahovito, da tako kažemo, krhotina, jel? I one su nam mogle poslužiti za stvaranje nove vrijednosti. Nažalost, nisu. One su se dogodile, ali nismo ih upotrijebili na način da postanu nova vrijednost, da pomognu stvaranju nečeg boljeg od onoga što smo u tom trenutku doživjeli, jel? Jasno mi je, da, jasno mi je. Vaši mnogi radovi upravo oslikavaju to neko vrijeme u kojemu mi živimo. Evo, jedan rad, nemamo ga ovdje, ali ja ću ga opisati, također zapravo je preslika onog ambijenta u kojemu smo, ali na svjetskoj razini. Dakle, zove se Rog obilja. Da. Napravili ste jelenske rogove od stakla i na te rogove, na te paroške, vi ste ugravirali Povelju o ljudskim pravima. Tako je. Dakle, sad kad gledamo jelenske rogove, da bi ih čovjek imao, mora ubiti jelena. Tako. Onda uzme tom jelenu rogove pa ih stavi kao trofej u svoju kuću, u svoju dnevnu sobu. Imamo Povelju o ljudskim pravima kao jedan vrhunski doseg zapravo civilizacije, ali isto tako tu povelju kao svijet
svaki dan bacamo u prašinu, bacamo u blato, gazimo po njoj. Sviđa mi se ta simbolika zapravo koju ste spajanjem jelenskih rogova i povelje izveli. Nisam, nažalost ili na sreću, što nisam trebala ja napraviti rog. Taj rog je već bio gotov i ja sam ga kupila, ali točno sam znala, odnosno ti rogovi, točno sam znala što s njima trebam učiniti. Za mene je deklaracija o ljudskim pravima jednaka rogu obilja. Znači, poštivajući ljudska prava možemo doći do boljeg društva, do blagostanja, do međusobnog razumijevanja. I to je jedini, ali barem u mojoj glavi i u mom srcu, jedini put koji može i naše društvo i općenito cijeli svijet, društvo svijeta staviti na jednu puno višu razinu. Jel? Događa se obrnuto, nažalost, često da ljudska prava služe kao trofeji nekim moćnicima, a istinski su zapravo pogažene. Događa se da ljudi pristaju na kršenje nečeg što im je pravo. Možda iz neznanja, možda iz straha. Ne znam, u svakom slučaju simbolika roga je, eto, za mene bila, recimo to tako, papir za ispisati, za napraviti podsjetnik na ljudska prava. Ljubav prema staklu, vaš rad sa staklom otvorio vam je cijeli jedan svijet, ne samo umjetnički. Vi ste zapravo, zahvaljujući staklu, otkrili taj svijet tvornica, proizvodnje, tvorničkih pogona, komunikacije s majstorima, staklarima, radnicima, puhačima. Dakle, cijeli taj ambijent. Rekli ste mi da je to vaša velika ljubav, da su tvornice vaša velika ljubav. Je. To su... Ljetujem na Hvaru i kad god mogu odem na Hvar, ali tvornice su vrlo blizu ljepotama Hvara. To su mjesta stvaranja. Bez obzira koliko je raditi teško, koliko, barem u staklarskoj industriji, pokraj peći je, ne znam, 50 stupnjeva, 3 metra dalje propuh, bez obzira na prljavštinu, na nedostatak zaštitnih sredstava. Kad nađete dobru brigadu u kojoj općenito i najčešće ima najmanje petero ljudi, i kad uspostavite kontakt s njima, jer ja ne mogu staklo, ne mogu ni oni oblikovati rukama, jer staklo je na neki način nedodirljivo. Ono se dotiče alatima, vještinom, iskustvom i na taj način se zapravo stvara proizvod ili rad u staklu. Ali ta jedna sinergija s tim ljudima i čitava tvornica koja zapravo funkcionira kao jedan orkestar, to je jedno iskustvo koje je za mene neprocjenjivo. I nadam se da ću i dalje imati mogućnost raditi u tvornicama. Taj nestanak tvornica ne doživljavate samo kao nestanak tvornica, kao gašenje radnih mjesta, kao ugrožavanje egzistencije ljudi koji su tamo radili, nego zapravo kažete da je to, da su puno, puno dublje posljedice. Dakle, da nestaju cijele profesije, da nestaju majstori, staklari, jer se više nemaju zapravo gdje obučiti i postati majstori. Jasno, jasno. Da. Mislite li da se ta destrukcija koja se dogodila uopće može više promijeniti? Da se možemo vratiti u neku pozitivnu priču? Da, mislim da bi mogla. Međutim, mislim da se neće dogoditi. Jedan od najbanalnijih razloga je vrijeme. Znači, u današnje vrijeme sve se strahovito brzo mijenja. Da bi neko postao majstor, trebao bi raditi u tvornici barem 10-15 godina. Sad, ako neko želi napraviti novi kristal Samobor, treba bi čekati 15 godina da dobije majstora ili bi ga trebao uvesti iz Kine i tako dalje. Onda mu je lakše
da to tamo i napravi tvornicu. Znači, nestaju mnoga zanimanja, nema više edukacije. Ako nema tvornice, onda normalno da neće postojati ni škola za ljude koji bi u toj tvornici radili. A dobri radnici i majstori su nešto neprocjenjivo, ali apsolutno neprocjenjivo. I u tom smislu, a pogotovo naravno uz to da nema dobre volje da se ulaže u ponovno obnavljanje obrta, tvornica i tako dalje, mislim da će se to vrlo teško dogoditi u budućnosti, nažalost. Jel? Nažalost, da. Nažalost. Što se dogodilo, dogodilo se. Da. Naš prvi dio emisije je gotov. Poštovani gledatelji, otmorit ćemo se uz kratak blok reklama i nastavljamo razgovarati za nekoliko minuta. Poštovani gledatelji i gledateljice, evo kratka stanka je prošla. Nastavljam razgovor sa mojom gošćom. Ona je Gordana Drinković, umjetnička oblikovateljica stakla. Svjetsko ime u ovome čime se bavi. Gordana, razgovarali smo do sada zapravo i o društvenom ambijentu u kojemu radite. Mislim da je vrijeme da se malo pozabavimo zapravo vašim radovima, jer smo tu donijeli jedan prekrasan izbor tih radova. Evo recimo, ja bih možda krenula od ovih staklenih gradova. Dakle, stakleni gradovi su zapravo svjećnjaci, iako možda sad na prvi pogled kad su ovako složeni ne bi to nitko rekao. Dobro, ovo je jedan stakleni grad, to su samo pet elemenata, pet svjećnjaka, to inače kad se napravi kako treba, to je veliko, ali evo nismo imali sad, čisto da pokažem jasno o čemu se radi. Kako to izgleda. Da. Evo ja moram to to reći. To je Atlantide. Da, jer bit će sigurno zanimljiv našim gledateljima taj podatak da se jedan dio te vaše kolekcije zapravo nalazi na švedskom dvoru, odnosno švedski kralj i kraljica su kupili, uzeli jedan... Dobili su na poklon. Da. Baš Atlantidu. Dobro. Zanima me zapravo što ste ovom kolekcijom htjeli reći? Pa prije svega tražila sam taj način kako da, znači, konačno upotrebnim predmetom, koji u ovom slučaju svjećnjak, zapravo realiziram svoj umjetnički koncept. Jel? Ja upotrebljavam upotrebni predmet, upotrebljavam kao element gradnje, kao recimo to tako, ciglu kojom realiziram umjetnički koncept. I to mi je zapravo bilo i najinteresantnije u tom umjetničkom smislu u tim kolekcijama svjećnjaka. Znači, radi se o kolekcijama svjećnjaka. Svaka kolekcija ima 5-6 elemenata, recimo Atlantida ima 5 svjećnjaka, koji je svaki za sebe upotrebni predmet, ali koji se međusobnim povezivanjem i gradnjom pretvaraju u nešto drugo i na neki način stvaraju arhitekturu staklenih gradova. S jedne strane, ta moja potreba i neprekidno traženje kako iz upotrebnog prijeći umjetnički izraz, a s druge strane doživljaj današnjih gradova koji me fasciniraju svojom veličinom, svojom moćnom arhitekturom od čelika, opet stakla, betona. Jel? Ponekad me i plaši, mogla bih reći da sam mogla tu kolekciju nazvati samo gradovi, ali upravo sam ju nazvala stakleni, jer ponekad se ne mogu oteti dojmom da su ti gradovi postali gradovi na staklenim nogama. Jel? S druge strane, fascinirana sam isto tako i time što ljudi bez zadrške i dalje uporno hrle u velike gradove koje doživljavam kao nekakva ljudska gnjezda, prenapučena ljudska gnjezda gdje svi imaju iluziju sigurnosti, zaštite, mase, a ipak je to samo iluzija. Sve zajedno zapravo proizlazi iz one neke osnovne karakteristike stakla koje mogu u današnje vrijeme primijeniti zapravo na sve. Krhko stakla,
krhkost gradova, krhkost vremena u kojem živimo, ali isto tako i čvrština. Znači, tu treba nekako vidjeti na koji način gledati na sadašnjicu, na stvarnost. Jel? U svakom slučaju, gradovi su, evo recimo, ovo je jedan element, to je svjećnjak, jel? Za različite dvije svijeće. Gradovi su dobili nagradu u New Yorku upravo zbog toga što su u tim najjednostavnijim i već prepoznatljivim oblicima je prepoznato jedan nov način razmišljanja. Pogotovo su svi bili oduševljeni time što su to interaktivni predmeti, što onaj koji ima više svijećnjaka može sam graditi, stvarati svoj grad, svoju atmosferu i tako. Da. Druga vaša kolekcija koja vam je posebno draga, rekli ste mi, to je kolekcija Afrika. Ta Afrika se od prošle, znači 2017. godine, neki radovi se nalaze kao dio fundusa prestižnog muzeja Glas Muzeum Lete iz Njemačke. I to se mora reći da je zbilja i veliko priznanje vama kao za umjetnici. Meni, da. Da, kako ste se osjećali kad je Afrika završila u tom muzeju? Jako dobro. Sretna, jel? Jako sretna. Kao sve me je vodilo prema tom trenutku. Ne samo zbog toga što je to Glas Muzeum Lete, nego uvijek mi je drago kad neki rad na taj način zapravo ostane sačuvan. Do toga najvjerojatnije ne bi došlo da nisam prije toga izlagala u Bornholmu u Danskoj, gdje su ravnateljica te fundacije Ersting Stiftung i njeni suradnici vidjeli moje radove i odmah nakon završetka izložbe se javili. Poslovni odnos je bio izuzetno fair, bez problema. To mi je zapravo veliko, veliko priznanje. Veliki dio, kažu zapravo, veliki dio vašeg rada su čaše, šampanjske čaše, čaše za vino. Kažu da ste vi zapravo umjetnica koja ima najveću zbirku šampanjskih čaša na svijetu. Je. Pa do toga je došlo slučajno, evo, od te 91. I od mogućnosti, jel? Steklarska šola i Kristal Samobor većinom su radili čaše. Sad ja nisam mogla raditi pepeljuge, deklaracije o ljudskim pravima ili staklene gradove. Ali kroz te čaše ne samo da sam naučila puno o staklu, nego sam zapravo razvila jednu emotivnost, jedan osjećaj i kroz njih, recimo, izražavam svoje misli. Kroz tango i salsu, moj osjećaj plesa, obožavam tango i salsu, iako ne znam plesati. Kroz pomak, nekakav novi događaj u kojem se našla Hrvatska. Znači, tijekom godina nakupilo se čaša koja svaka za sebe ima nekakvu svoju priču. Ako ne u tom smislu tango pomak, onda u tehnološkom smislu, u smislu eksperimenta u proizvodnji i tako dalje. Evo, ovo je čaša pomak. Tako je. Tu čašu ste zapravo napravili u prigodi ulaska Hrvatske u Europsku uniju. Da, dakle, da. Dogodio se taj jedan pomak. Da, dogodio se rez, pomak i ponovno spajanje u jednoj novoj kvaliteti. Je. Čaša je prekrasna, a jeste li vi zadovoljni pomakom koji je Hrvatska napravila članstvom u Europskoj uniji? Pa ja mislim da je dobro da smo ušli u Europsku uniju, iako nas je Europska unija jako izmučila prije samog ulaska razno raznim kriterijima za ulazak. A možda i nije kad sad malo bolje razmislim, ali mislim da nam je to bila jedna od mogućnosti koju nismo smjeli i trebali propustiti. Koliko mi to sad koristimo, to je druga stvar. Tu mislim da baš stvari ne idu onako kako bi mogle ići, nažalost. Jel? Da, sve je u našim rukama. Je. Ima jedna zbirka čaša za koju ste rekli da vam je baš nekako posebno u srcu. Zove se Miljenice. Tako po čemu su te Miljenice vaše Miljenice? Recite nam nešto o tome. Pa to su čašice za rakiju, žestice, većinom. Ali mogu biti i za druge namjene. Ali ono što je bitno, one su nastale iz jednog koncepta kojeg sam nazvala osobni predmet. Znači, uvijek kažem
baka mog pokojnog muža je imala samo jednu žlicu i niti jedna druga nije bila potrebna. Ja sam imala kao dijete najdražu dekicu, moj sin najdražu igračku. Znači, nije se radilo o količini, nego se radilo o nekakvom odnosu prema predmetu, iskustvu koje se doživjelo s tim predmetom. Puno puta sam znala reći, pardon, da su predmeti naša produžena ruka, pogled, osjećaj i tako dalje. Znači, željela sam tim čašicama i čašama reći da nije važna količina, nego je važno imati ono što nas veseli i da upravo to veselje je osnovni kriterij i govori nam da imamo nešto. U stvari, miljenice su izraz vašeg otpora prema tom pretjeranom konzumerizmu koji obilježava današnji trenutak. Upravo tako. Da, kad svi želimo imati što više, obilazimo shopping centre, kupujemo bezumno, a zapravo nam treba jedan predmet koji ćemo voljeti. Ili dva, ili tri, ali sigurno ne u ovim količinama i na ovaj način kako se to danas događa. Dobro, ne samo danas, događa se već dugo, ali mislim da je vrijeme da se to promijeni, da se ljudi vrate nekakvom doživljaju, da poštuju ljudski rad koji je u svakom predmetu i da ta masovna proizvodnja, onda i masovna potrošnja stvarno više nemaju smisla, pogotovo ne u zemljama koje su, kao što je Hrvatska, relativno normalno, da tako kažem, razvijene. Jel? Evo ovdje pored vas imamo suze. Suze su bile izložene u muzeju Mimara. Da, suze okrenute prema nebu. Da. Što su vaše suze okrenute prema nebu? Kako su suze rad, nastale? To je rad koji je posvećen mom pokojnom mužu Slavomiru. Nastale su tijekom 2016. realizirane 2017. Nastale su slobodnim puštanjem stakla koji se u slobodnom padu rasteže do granice pucanja, trenutka hlađenja i tako dalje. I u tako nastale suze onda sam ja okrenula prema nebu. Jel? Ne znam mogu li išta više reći o tome. Vi ste malo prije spomenuli svog supruga, ja ću samo reći zapravo da je vaša obitelj umjetnička u svakom smislu. Dakle, vi ste umjetnica, vaš suprug je bio umjetnik, vaš sin je umjetnik. Kako je zapravo živjeti život umjetničke obitelji? Pa vjerojatno isto kao i svake druge obitelji. S nekim možda poteškoćama koje druge obitelji nemaju. Neke od drugih obitelji nemaju. U svakom slučaju, naravno, ako svi na neki način radimo ili smo pozvani da radimo umjetnički posao, onda se i tu razumijemo. Podrška je puno veća. Znači, jedan život koji nam odgovara, u kojem uvijek imate na neki način i utjehu i podršku. S druge strane, umjetnost je takva da se u nju uvijek treba ulagati. Znači, jasno nikad... mi je i tu zapravo dolazimo do položaja umjetnika u hrvatskom društvu. Pitali smo gospodina Gašparovića da nam on kaže zapravo što misli o tome, pa ćemo se malo nadovezati na tu temu kako je danas biti umjetnik u Hrvatskoj. Hrvatska, nažalost, još uvijek je u toj jednoj tranziciji između socijalizma i nečega što bi trebao biti nekakav drugči društveni sustav, da li to kapitalizam, još nismo uspjeli, nažalost, ni kao država otkriti. I u tom procjepu su se našli umjetnici koji tržište umjetnine u Hrvatskoj, nažalost, ne postoji, da je uopće vrijedno spomena.
državne, ajmo reći, poticaje su sve manji, jer u krajnjoj liniji ako smo u kapitalizmu, onda je to privatna stvar. Znači, možemo to ideološki opravdati, ali upravo problem je u tome da smo mi, neke stvari se ukidaju, ali se ne zamjenjuju, ne otvaraju se nove mogućnosti, nego se zatvaraju. Tako da je život umjetnika zapravo, pogotovo onih koji se izražavaju u okviru onoga što se zovu vizualne umjetnosti, što je u ovom slučaju Gordana Rinković, nevjerojatno težak. Zbog toga što oni moraju, znači, investirati svoje vrijeme, novac u proizvodnju nečega. Da bi mogli nešto proizvoditi, moraju kupiti materijal. To onda moraju naći neki prostor gdje će to izložiti. Znači, sve to košta. Za razliku, recimo, gdje su dramski ili muzički umjetnosti nešto bolje pozicije. Naravno, i oni, njima isto nije lagano, da se razumijemo, ne? Ali su ipak u boljoj poziciji da postoje nekakav direktni odnos truda, rada i nekakve feedbacka, odnosno zarade. Ovdje je taj proces puno, puno duži. Tako da zaista baviti se umjetnošću danas, mislim, svugdje to u svijetu teško, da se razumijemo, nije Hrvatska jedinstvena po tome, jedino što imamo te specifičnosti i dodatne, kao i u svemu ostalo, mislim, zato nam je tako kako je, dodatnih teškoća koji smo sami stvorili. Tako da, evo, zaista, a kažem, u slučaju Gordane Rinković, gdje zapravo ona, da bi mogla uopće proizvesti dijelo koje želi, mora naći, znači, jednu tvornicu, mora naći neke majstore koji će to proizvesti, mora imati materijal, sve to skupa, da bi konačno došla do ovoga nečega što se zove umjetničko djelo, ili predmet primjene umjetnosti, da bi ga onda konačno možda prodao. Nevjerojatno težak zadatak i borba svakodnevna njoj i, ovaj, i naravno svi drugim umjetnicima. Evo, Gordana, imate li što dodati ovome što je gospodin Gašparović rekao? Dakle, treba puno novaca, treba naći tvornicu, treba naći majstore, treba raditi. Treba naći prostor, treba naći gdje prostor. Ćete držati te stvari. Znači, sve treba. I to smo, moj suprug i ja, sada i sin, nastavlja našim stopama, radili cijeli život. Vozili smo Tomos 4 do zrele dobi, nismo imali auto. Gledali smo televiziju 30 puta 30 cm. Crno-bijelu, kad je ono, televizor u boji bio najobičnija stvar na svijetu. Ali ono što je isto tako vjerojatno jedna specifičnost umjetnika je da ne odustaju, da moraju raditi, da žele raditi, da se trude raditi. Ne znam, toliko nam je puta bilo tijekom života teško, toliko smo skromno živjeli, ali nikad se nisam osjećala beznadno, očajno. Uvijek je postojao jedan duh, jedna sigurnost da postupamo ispravno u skladu sa srcem, s našim potrebama. Nismo se bojali hoćemo li sutra biti gladni. Odnosno, jesmo, ali nije nam to bio nekakav osnovni osjećaj. Osnovni osjećaj nam je bio da ćemo napraviti sve što možemo, da radimo sve što možemo, da možemo kao mladi ljudi, jaki ljudi napraviti, da tako dugo dok budemo pristajali raditi sve što je potrebno na ovaj ili onaj način da preživimo, nećemo odustajati ni od umjetnosti. Znači, nije postojala, nismo bili ljubomorni zato što nismo imali auto. Ne sjećam se nikakvih negativnih emocija koje danas, nažalost, počinjem osjećati. Vrlo je karakteristično da umjetnici, ja sad prvenstveno kad govorim umjetnici, onda mislim na likovne umjetnike.
Isto tako mislim da su vrlo skromni ljudi, da vrlo malo traže za sebe, da su jako svjesni toga da se zapravo u najvećoj mjeri moraju osloniti sami na sebe. Vi ste, Gordana, izlagali u prestižnim galerijama, muzejima, širom svijeta, na velikim izložbama ste bili, dobili ste brojne nagrade. Koliko vam to znači? Pa sad nije bilo toliko prestižnih muzeja i toliko brojnih nagrada, ali moram priznati da me to prije svega uvijek iznenadi. Zbog toga što nikad nisam lobirala za ono što radim, niti koliko ja znam netko drugi, a u nekakvim svjetskim okvirima nekakve velike prezentacije dizajna i umjetnosti kao što je Tabletop New York, to je besmisleno jer na jednom mjestu se na 50 katova pokaže ne znam koliko stotina tisuća predmeta umjetničkih, neumjetničkih, primijenjenih, ovakvih i onakvih. Znači u takvim nekakvim situacijama kad dobijete priznanje ili nagradu stvarno budete iznenađeni. Jel? Isto tako i uvrštavanje mojih staklenih gradova u ambijente Trends, u izložbu Trends na ambijenti 2012. Ja mislim da je to bilo, me isto jako iznenadilo. Prvo, ja sama nikad ne pratim trendove, niti mi se može staviti u nekakvu kategoriju ili samo dizajnera, ili samo kipara, ili samo ovog, ili samo onog. Bavim se svojim stvarima, izražavanjem svojih misli, osjećaja, stavova i to je početak i kraj, u staklu naravno. Ali kad vas neko uvrsti na takvu izložbu, onda vam zapravo govori da ste vi taj koji stvara trendove. Znači niste sljedbenik, nego ste stvaraoc. Uvijek me to iz početka posebno dirne, jer takve nekakve situacije nisam nikad doživjela u Hrvatskoj. Možda, da, u Hrvatskoj. Da. Hrvatska je, rekla bih, jedno specifično društvo, vrlo nekako zatvoreno, čak i uskogrudno mi se čini ponekad. Ne znam što da vam kažem. Da. Voljela bih malo, toliko je oko nas tuge, negativnosti, a pogotovo i zbog svog sina koji evo se stvarno istinski i beskrajno trudi preživjeti i napraviti nešto. Voljela bih da malo pozitivnije gledam i zapravo i čudim se. Recimo, divim se našim muzejima. Muzej suvremene umjetnosti, Muzej za umjetnost i obrt, Muzej Mimara, svi etnografski muzeji. To je toliko događanja, ljudi se toliko trude. Jednostavno ne postoji jedan, mislim, ljudi koji rade u tim muzejima. To kada dođe neko izvana pa vidi popis što se sve svaki dan događa u ovom malom gradu, bude impresioniran. To je predivno. Ne možete na sve to ni stići, otići, jel? Ali ne postoji jedna društvena podrška drukčije vrste. Ne postoji ovo što ste rekli, kod nekih pojedinaca jedna širina razmišljanja na način da se ljude predstavlja vani, da se otvara tržište, da se stvara, da se u tome pripomogne i tako dalje i tako dalje. Ima ovdje, među ovim prekrasnim stvarima, vašim radovima koje smo donijeli, ima ovdje jedna čaša koju nismo još predstavile kao da se naklonila. Je. Kakva je to čaša? Pa to nije čaša, to je jedan rad koji se zove Upoznavanje. Da, nije čaša u smislu upotrebne vrijednosti. Pa može se i upotrebiti. Može se iz nje nešto popiti, može se staviti nos u nju. Ona pripada cjelini Staklo moje drugo tijelo. To je cjelina u kojoj sam negdje od 95. pa do prije nekoliko godina upotrebljavala da bi izrazila opet neke svoje želje, misli, potrebe i ideje. Obris svog profila kojeg sam prenosila na predmet. Na taj način sam još više nekako htjela povezati se sa staklom. Pa ova se zove Upoznavanje. Ako se gleda na način profila,
onda se ona vama klanja jer se tek upoznajemo, a nada se našoj gledanjem u nebo, nada se nekom novom prijateljstvu, jel, koje će se najvjerojatnije dogoditi. Eto. Evo, Gordana, sa opisom ove čaše, ovog upoznavanja i ovog staklenog naklona sa vašim profilom završavamo našu emisiju. Hvala vam lijepa što ste došli i hvala vam lijepa što ste izložili sve ove radove našoj publici. I vi ste stvarno sa svojim uspjesima i sa svojim rezultatima i sa svojim radovima osoba koja čini razliku. Hvala vam lijepa. Hvala vam. Poštovani gledatelji i gledateljice, hvala i vama na pozornosti. Do sljedećeg tjedna. Laka vam noć.